predsjednice vijeća, visoki uzvanici iz cijele Hrvatske u velikom broju. Okupili ste se, nekad bi se reklo da možete čak i kralju Petru zabraniti povratak u zemlju, toliko je velika reprezentativnost ovog skupa kao vam. Zašto sam ovo rekao? Zato što se vremena mijenja i ovo je nekad izazivalo smijeh kod ljudi. Međutim, vreme je drugčije. Svijet se mijenja, kraj se mijenja, Europa se mijenja. Mladi počinju izlaziti na izbore, očekivanja su drugčija, ali ono što se ne mijenja je želje ljudi da žive dobro i da žive kvalitetno. 2013. godine poslovica kaže da ne mreš od blata napraviti štrudlu, ali od štrudlu možeš napraviti blato. I to se dogodilo ovdje u Zlataru. Ne znam ko je bio na vlasti, ne znam koja stranka je bila na vlasti, ali znam da je 2013. došao Majdak na čelo grada, da je Jasenka bila zamjenica, ja sam tad bio predsjednik vlade i da je ovo fakat bio grad slučaj u kojem se uspjelo od jednog, jer ovdje povijest nije počela jučer, niti s tobom Jasenka, ovo je možda malo bolja etapa novije povijesti, ali ovo je stari grad i stara Sokolana i stare priče. U jednom trenutku grad je stvarno bio na dnu. Netko ga uspio uprskat i zadnjih 11 godina počelo je s Majdakom, tandemom, onda je jasan kao je grad je uzorno vođen, pametno vođen, transparentno vođen, nema korupcije koliko vidim, a to se uvijek vidi, a ako se i ne vidi jasno onda se osjeća. Ja sve što mogu reći i neću više ni govoriti, da samo tako nastavite i da iskoristite sve te europske fondove koje stoje na raspolaganju, jer neće vječno dolaziti i time se ne treba previše impresionirati. U stvari ne treba se impresionirati uopće. To je neki novac, mi nešto damo, kak Slovenci veli, podarim, dobim, dakle nešto damo, nešto nam se vrati. To kaj se vrati je nešto veće ako znaš raditi novac i ako znaš kako se upravlja. Hrvatska je u tome, nije ni prosječna, mi smo dno u stvari Europske unije, kad gledaš bivše socijalističke države, dakle one koji koriste europske fondove, tu je Bugarska jedina lošija od Hrvatske i mi svako jutro ustajemo i molimo Boga da se Bugarskoj nikad ne dogodi, da ima ko biti zadnji. Da i bude lijepo kako im je bilo do sada, onda je Hrvatska predzadnja. A to nije ono čime se mi smijemo zadovoljiti. Jer sad nema veze ni s jednom strankom, niti s jednom izbornom listom. Hrvatska mora biti negdje u sredini, za početak. A onda razmišljati o tome da u toj konkurenciji Mađarske, Češke, ne Danske i Švedske, da budemo najbolji, da budemo ko Slovenija, koja je imala i upravljačko umijeće i sreću da se razvija malo drugčije nego Hrvatska zadnjih 30 godina. I to se vidi. Treba nam decentralizacija. To je uvijek veliko pitanje do koje mjere možeš državu dezintegrirati, ispuštati vlast u narod, dakle u direktno, najdirektnije birane narodne predstavnike i narodnu vlast, što ste vi, a da državu ne uzdrmaš i da joj ne otmeš ono što joj treba, a to je nekakva vertikala, nekakva kralježnica sa kralježcima koja je i uspravna, ali i fleksibilna. Razina decentralizacije u Hrvatskoj je, nažalost, bijedna, nikakva je. I nije bila moguća u prvom času i nije bila moguća prije 30 godina, posebno ne u vrijeme rata. I trebalo ju polako provoditi, ali tu se nažalost ne radi ništa. I to ne zato što se to ne zna, jer modeli postoje i nije to neka prevelika pamet, nego zato što se neće. Jer time se gubi politički utjecaj, reket i mogućnost, mislim da je najbolja riječ iznuda, ne ucjena. Jer kazneno djelo ucjene je drukčije u sadržaju i biću i opisu kaznenog djela, ono uključuje neku vrstu prijetnje, iznošenjem nekih neugodnih činjenica, ovo je iznuda. Dakle, radit ćeš po mom i dobit ćeš novac, a prije svega ću davat svojima i to ne valja. To svi vide i tome se prilagođavaju i mladi ljudi se tome prilagođavaju jer to ne mogu promijeniti. Čuj, tako je, kako je, moramo tako, šuti, pogni glavu, ko magare, idi dalje, to treba mijenjati. I ne bi smjelo imati veze ni s jednom političkom bojom, ali nažalost ima. Za to se valja boriti, za to se treba boriti, za to se jedino i ima smisla boriti, jer sve druge stvari su već manje više izmišljene, manje više funkcioniraju i izborni modeli, i izborni zakoni, nema 50 modela, postoje 2 do 2,5, ali ovo, dakle, da se pošteno upravlja javnim novcem,
da se ne daje svome, da se ne krade, da se ne otima, da se ne namještaju poslovi. To je bit javnog posla. Bez toga cijela konstrukcija pada u vodu i ono što je najgore, to gledaju oni koji dolaze, koji danas ovdje sjajno i krasno sviraju u udalima, a sutra će osnivati, udavati se ili se ženiti, osnivati firme, glasati. I nije dobro da se naviknu na nešto kao stereotip, što je u stvari izopačena. Jer u javnom životu i javnom poslovanju ima previše izopačenosti. Naprosto socijalne nastranosti. Socijalne.